Evo, dobar dan, lijepi pozdrav. Prošlo je 2 godine od potresa koji je zadesio glavni grad Lijepe naše. Ni u najgoroj noćnoj mori nisam vjerovala da ću izgovoriti sljedeće rečenice, a to je: obnove nema, ne znamo kad će i obnova je samo u Zagrebu jedna misaona imenica. Ovo što se srušila jedna zgrada, odnosno pokušala porušiti, a nije do kraja, jedna zgrada nije obnova, nije niti konstruktivna, niti cjelovita, a kamoli transformacija grada Zagreba u neke nove vrijednosti. Ja moram priznati da sa onako velikom sjetom i tugom gledam tamo 1880. kada je potres zadesio isto glavni grad, kada je grad Zagreb bio jedan mali gradić na rubu jedne velike monarhije i kad su se sve sile, snage, energija, politička volja, najbolji graditelji, odnosno obrtnici Austro-Ugarske monarhije slili u grad Zagreb i obrise kakav danas poznamo, odnosno kakvog danas glavnog grada poznamo, je nastao nakon tog potresa 1880. Ovdje nema, kad je riječ o ovom našem zagrebačkom najnovijem iz pred 2 godine iz 2020. koja je tako nekako znakovita, nema ni političke volje, nema niti energije, nema niti ideje, nema niti nekakve volje, nije ništa ni izorganizirano i zapravo nekako se ponaša prema ljudima kao da ljudi ne postoje. Iza svih tih fasada urušenih, iza tih svih neobnovljenih kuća stoje neki ljudi, u tim zgradama žive i živjeli su neki ljudi koji nekako sa zemljom su čekali obnovu, a mislim da su sad i oni odustali. Evo, nemam ništa, dakle ono što 2 godine nakon potresa ja bih voljela da kažem da je trebalo ubrzati, da je trebalo nešto napraviti ovako, da je trebalo nešto napraviti onako, ja ne mogu to čak ni komentirati jer ničega nema. Dakle, ono što su se ljudi koji su se mogli snaći su se snašli, a oni koji se nisu snašli, krivo im je grah pao. Treći ministar od potresa je već tu na dijelu. Primjećate li vi išta pozitivno, možda pa od zadnjih dana? Primjećujem jednu veliku razliku, a to je da novi ministar, gospodin Paladina, ne želi ne govoriti o obnovi. Dakle, kad ga se pitalo da kaže nešto o obnovi, onda on o obnovi ne želi govoriti. Bivši ministar Horvat koji je uhićen je barem onako bio blagoglagoljiv i obećavao nemoguće i govorio stvari koje su bile nerealne, a ovaj ministar kad ga se pita o obnovi, on od obnove bježi kao vrag od tamjana, a bio je prikazan u ovom Saboru ne tako davno kao čovjek koji će se baviti obnovom jer je to ključna tema koja bi trebala biti tema ministarstva kojem je na čelu, ali ono što zapravo poruka koja je, a poruku koju šalje premijer Plenković, a to je da mu do glavnog grada nije stalo, da glavni grad se treba za sebe pobrinuti i da zapravo ne misli on rješavati obnovu, ni suočit se s obnovom, niti bilo šta, jer je to zaista jedan ozbiljan, odgovoran posao. Zato morate znati nešto. Zato morate imati neku ideju, morate imati neku viziju, morate biti operativni i mora se znati ko je na čelu cijele te priče i taj koji je na čelu te priče mora preuzeti odgovornost. Kad je riječ o obnovi, nitko nije preuzeo odgovornost, a obnove nema.